Evo nas novi kripto pregled nakon što smo zbog tehničkih razloga preskočili prošli petak, nastavljamo u istom ritmu. Govorit ćemo ovaj put o zločestom Bitcoinu, njegovoj potencijalno najvišoj cijeni u narednom razdoblju i nekim drugim detaljima, pa ako vam se to sviđa, ostanite sa mnom do kraja. U prvom prošlomjesečnom kripto pregledu smo rekli da je velika vjerojatnost da će Bitcoin nastaviti rasti i da je maksimalna cijena koju očekujemo do $43.000, što je označeno žutom isprekidanom linijom. Dobro smo procijenili smjer, ali Bitcoin je mjesec završio ipak nešto niže, što je označeno zelenom isprekidanom linijom. Gledamo dakle mjesečni prikaz. Ono što je mene posebno veseli je da je samo 5 dana kasnije, sa 5 dana zakašnjenja, Bitcoin dostigao našu maksimalnu predviđenu cijenu, što se može odlično onda vidjeti na dnevnom prikazu cijene, gdje vidimo da je 5.12. probilo i čak nešto prebacilo ovu našu, nazovimo, ciljanu cijenu. No što sad? Prije nego nastavim dalje, ima vas dosta novih pretplatnika i dobrodošli. No odmah želim napomenuti da ovdje govorimo o vjerojatnostima. Nikako sigurnostima i da ja mogu biti potpuno u krivu. Pa idemo prvo našom starom metodom vidjeti kako nam se Bitcoin ponašao kroz prošlost pomoću Bitcoin Monthly Return, gdje je 12. mjesec u godini bio pozitivan u 7 od 13 puta. No ono što je zanimljivo da se već 8 godina za redom ponaša identično kao i u 11. mjesecu. Dakle, kad je u 11. pozitivan, onda je u 12. i obrnuto. A kad je pozitivan, to većinom budu ogromni povrati, što možete i sami vidjeti. No budući da je u svojim prvim godinama Bitcoin bio poprilično nezreo, uzet ću ja za prosjek ipak tog pozitivnog rezultata samo godine od 2015. do 2020. Što bi iznosilo za te 4 pozitivne godine nevjerojatnih 24,93%. I to bi nas dovelo do nešto iznad $47.000, što se podudara sa prilično jakim otporom cijene na oko $48.000, što mislim da je i najviša zaključna cijena u ovom mjesecu. Da ne biste mislili da sam kao opet ja u pravu, i tako dalje, nisam. Moja teorija još prije 2 tjedna je bila da je maksimalno što ćemo vidjeti u ovoj, a možda i početkom sljedeće godine, oko $43.000. Što sam i slao još i prije newsletter pretplatnicima. No, zašto baš cirka $48.000? Vrlo je jednostavno, jer osim što je jako otporno na toj cijeni, imamo još nešto. Kad bi povukli Fibonacci retracement alat od prethodne najviše cijene do dna 0.618 ratio ili omjer nam dolazi do oko $48.500. Ali to nije sve. Gdje smo takvu situaciju imali i od vrha 2017. do dna u 12. mjesecu 2018. te smo prvo poslije testirali 0.618 omjer prema Fibonacciu i bili odbijeni. No to i dalje nije sve. Vrlo slično nam se dogodilo i od vrha 2013. do dna 2015. kada je onda u 2016. isto cijena Bitcoina došla vrlo blizu do 0.618 Fibonacci omjera. I sad će neko reći, ovaj put je drugačije. Uvijek je drugačije. Ali ima jedna dobra od Mark Twaina koji je jednom rekao da se povijest nikada ne ponavlja, ali se često rimuje. Mogu li ja biti u krivu? Naravno. Također, uz jako visoki postotak Bitcoin adresa u profitu, smatram da je vrijeme da se ipak malo ohladimo. Jer ako to ne učinimo uskoro, vjerujte mi, jako će nam se to obiti o glavu. No, kako to djeluje na naše altcoine?
Kao što vidite, odlično, malo po malo skaču i oni coini koji su djelovali do nedavno uspavani. Evo, na primjer, krenuo i Cardano. A evo što sam i poslao u ponedjeljak newsletter pretplatnicima i da se razumijemo, ja ne šaljem signale. Ali ako će neko iskoristiti ponekad neku informaciju koju pošaljem, to je na toj osobi. Ja samo šaljem ono što vidim i nije to u svakom newsletteru, dakle, svaki newsletter je različit. Ok? I to je to. Puno ste mi poslali raznih altcoina i ono što moram reći, pogledat ću neke i dati vam kratko mišljenje za nekoliko njih, vjerojatno već u ponedjeljak. Dakle, samo u kratkim crtama i to neće biti neka predetaljna analiza jer je zahtjeva stvarno puno, pa kad čujete ono što ja mislim o tom coinu tokenu, slobodno napomenite ako mislite da sam nešto predvidio. One koje obradim, znate i sami da obradim prilično detaljno. Sutra ću vjerojatno jedan kratki video, a u nedjelju imam nešto za članove, pa tko želi saznati više o potencijalnom članstvu, imate link u opisu videa na kratki video koji govori o članstvu. Toliko od mene za danas. Ako vam se svidio video, naravno nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!